Banja Luka je sveučilišni grad, grad mladih. Nažalost, zbog progona Hrvata iz tog dijela Republike Srpske, ondje je sada malo mladih katolika. Na području banjalučkog dekanata mi smo brojali otprilike 44.000 katolika, a sada nemamo ni 4.000. Nešto se malo vratilo. Među rijetkim povratnicima je i obitelj Ivane Lukende, koja od 2002. godine ponovno živi u Banja Luci. Pored mene ja imam još dvojicu braće, tu smo nastavili naše školovanje, sada smo sve troje uspješni studenti, tu se okupljamo sa našim mladima jer nam je u cilju da se zna da postoje mladi katolici ovdje u Banja Luci, da nas ne treba zaboraviti. Za razliku od svoje imenjakinje, Ivana Pavičić iz Gradiške želi studirati arheologiju u Zagrebu. Ne vjeruje da će se vratiti u svoj rodni grad. Sve ovdje je lijepo i to, ali ipak tamo se malo veće mogućnosti pružaju za dalje. Posljednjih godina sve više mladih Hrvata iz cijele Bosne i Hercegovine dolazi studirati u Banja Luku. Ohrabruje to i župnika Davora Klečinu, u čijoj se župi okuplja njih 60-ak. Imamo svake nedelje studentsku misu za mlade u 6 sati navečer, nakon toga vjeronaučne susrete, ali tu je cijeli niz različitih aktivnosti, hodočašća, putovanja, druženja. Unatoč teškoj gospodarskoj situaciji i nemogućnosti zapošljavanja, neki mladi ipak žele ostati u ovoj zemlji. Što se tiče Banja Luke, ja nikakvih problema nemam i mislim da su velike šanse da bi mogli ostati tu i naći posao i biti uspješni. Ali u svakom slučaju, zato sam da ostajemo u Bosni i Hercegovini, da ne idemo iz Bosne, jer ja mislim da je Bosna zemlja Hrvata, jer Hrvati su uvijek bili i uvijek će biti u Bosni i Hercegovini. Biskup Komarica kaže da je u posljednje vrijeme sve veći broj prognanih obitelji Hrvata zainteresiran za povratak u rodni kraj. Međunarodni, ali i domaći političari obećali su više novca za obnovu njihovih domova. Zato bi apelirao na sve one koji se žele vratiti da se ovih dana čim prije direktno javljaju na Ministarstvo za izbjeglice, odnosno za ljudska prava. A može li božićna radost biti potpuna ako se ne ostvare i drugi uvjeti za dostojan život?